pozdrav, ja sam Nevin Spektor Antonio i danas ću vam predstaviti Mazdu 6 iz 2013. godine sa 142.000 km. Vozilo ima dizelski motor za premnine 2.2 od nekakvih oštećenja, ima sitno oštećenje na prednjem braniku sa desne strane. Imate na vratima ovdje što je i označeno na hotspotu. Te ovdje nekakva sitnica. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje oraka, zapravo mjerimo mikrone. I sve unutar granica, znači do 150 i 1 mikron. Vozilo od opreme izdvojio bi, ima zadnje parkirne senzore, tonirana stakla, ove lijepe aluminijske naplatke, prednje parkirne senzore, te u slučaju opasnosti ima i kočenje, što sam vam i pokazao. Vozilo smo ispitali dijagnostičkim uređajem, ne pokazuje nam ni jednu grešku, sve je u redu. Motor stvarno jako lijepo radi, što budete i čuli. Evo, od opreme unutra ima lijepi paket. Evo, budem ga i upalio. Evo ga, ne trebate ni ključ imati. Nigdje ne ide, keyless je. Ovdje imate naslon za ruku. Ovdje su vam cup holderi. Također je i naslon pomičan. Imate ovdje i navigaciju. Tako. Evo ga, volan je stvarno u odličnom stanju. Sve u redu, sva četiri parkirna podizača. Evo ga, sve stvarno jako lijepo, očuvano, jako dobar auto, manji je potrošač, nije velik potrošač. Također ovdje imate i grijanje sjedala, što jako dobro dođe zimi. Automatska vam je klima, dvozonska, lijepo hladi, sve u redu. Od iza bi vam još pokazao prtljažni prostor koji je dosta velik. Ovdje imate set za krpanje i evo kuku, stvarno sve odlično, vidi se da nikad nije korišteno. Također stražnja klupa je preklopna, ovdje povučete, također i desna strana. I povučete sjedalo dole, stvarno dosta mjesta ima. Evo, vozilo će biti objavljeno na Neostar platformi već danas. Nadam se da se vidimo što prije na probnoj vožnji. Lijep pozdrav!